Baš lijepo. Mi ćemo u nastavku emisije još jednom do naše zagrebačke ekipe, do našeg Kreše, koji će malo o europskim fondovima i vatrogascima. Pa da, za protupožarnu sezonu treba se pripremati sad, a ne tamo negdje u lipnju i srpnju. Znaju to dobro naši vatrogasci. Krešo, što ima novo? Kako teku pripreme? Dobro jutro. Dobro jutro. Tako je, dobro jutro, dobro jutro. Evo, mi smo u sjedištu Hrvatske vatrogasne zajednice. Teku pripreme, ali slijede i analize. Zato će se danas ovdje dogoditi jedna konferencija za medije gdje će se govoriti o više stvari. Jedna od njih je i nabava opreme u sklopu EU projekta za naše vatrogasce, što se točno nabavilo i kako će se koristiti. Glavni vatrogasni zapovjednik, gospodin Slavko Tucaković, dobro vam jutro. Opremu smo vidjeli, sad kakvu će ona ulogu igrati? Dobro jutro, lijepi pozdrav svim gledateljima, posebno pozdrav svim vatrogascima, diljem lijepe naše. Evo, projektu e-Hrvatska vatrogasna zajednica koji traje već 6 godina, zahvaljujući i vrijednim rukama ovih naših ljudi koji su zaista dali jedan veliki doprinos u nabavci opreme, ali i edukacijama koje su bile po cijeloj Republici Hrvatskoj. Ako kažemo da smo iz projekta educirali preko 3300 profesionalnih vatrogasaca, preko 10.500 dobrovoljnih vatrogasaca, dakle jedna velika brojka, međutim tu se nije stalo. Naravno, projekat je vrijedan 1.300.000 eura, konkretno u ovom slučaju danas će biti prezentirana oprema koja će biti dodijeljena svim našim vatrogasnim zajednicama županija, tako da će svaka dobiti u minimalno eura vrijednosti opreme, dakle po 2 ovakve pametne ploče, po 2 kompjutera, 4 monitora i 2 velika televizora, dakle za vatrogasne županijske vatrogasne operativne centre, jedan dodatni, poslije još jedna nova vrijednost koju smo uveli u sustav vatrogastva, ali neće dobiti samo vatrogasne zajednice županija, nego i naša državna vatrogasna škola će se osuvremeniti, dakle i Rijeka, i Zagreb, i Osijek, i Split. Danas ćete i analizirati protupožarnu sezonu. Meni kao laiku čini se izvrsna. Nije bilo ovo ljeto neke velike panike. Nažalost, imali ste nekih drugih zadaća, ali meni se čini da je ta sezona prošla odlično. Očito je odlično i pripremljena. Pa naravno, ja ne mogu reći samo da je kiša pomogla, međutim sama priprema sezone koje su radili kolege županijski vatrogasni zapovjednici, zapovjednici javnih postrojbi, dobrovoljnih društava, dakle cjelokupni vatrogasni sustav koji je odradio na terenu u suradnji sa čelnicima jedinica lokalnih područnih samouprava do programa Vlade Republike Hrvatske, dakle svih ministarstava koji su odradili svoj posao, naravno i vrijedni ljudi Hrvatske vatrogasne zajednice, znači iz naših sektora koji su bili prisutni od Državnog vatrogasnog operativnog centra, sektora za potporu, da ne govorim dalje, sektora za vatrogastvo koji su radili i mogu reći zaista da je cjelokupni sustav dobro odradio. Reakcija na požar je bila vrlo brza. Spomenimo dakle i naše zračne snage koje evo zaista moram se za jedno veliko hvala reći, osim što su pomagali u Republici Hrvatskoj, radili su, odnosno pomagali smo 3 puta ove godine, u Grčku smo ih slali, dakle bili smo svugdje, pomogli svima, ali cjelokupni sustav je dobro odradio. Ako kažemo da smo prošle godine imali preko 7200 požara na otvorenom prostoru, ove godine 2700, dovoljno govori o jednoj velikoj, čak 64% je razlika u požarima, a da ne govorimo o požarenoj površini koja je prošle godine iznosila preko 62 tisuće hektara, ove godine, dakle 4.500 hektara, jedna velika, velika razlika, dakle cjelokupni sustav, i tako to treba nastaviti, dakle i uvođenju novog akcijskog plana čišćenja, izrade novih puteva koje je napravljeno u suradnji sa Hrvatskim šumama, županijskim vatrogasnim zapovjednicima, Ministarstvom poljoprivrede i Vlada koja je donijela takav akcijski plan, dakle to je još jedna nova vrijednost koju moramo sigurno već sada započeti raditi i dobro pripremiti iduću sezonu. Sve smo naučili, prevencija i ulaganje, što se vidi i po ovoj opremi koja olakšava cijelu priču. Ništa, hvala vam lijepa na razgovoru i želimo vam što manje posla. Hvala i vama, još jedan veliki pozdrav svim našim gledateljima, vatrogascima i naravno uvođenje novih tehnologija sigurno će nam olakšati, a danas ćemo još podrobnije to predstaviti kako to funkcionira i kako možemo koristiti praktično u kada se dogode požari, kada vodimo vatrogasne intervencije. Hvala vam lijepa na to. Hvala i vama. Eto, poštovani gledatelji, dragi kolege, toliko iz Hrvatske vatrogasne zajednice. Lijep pozdrav. Krešo, hvala tebi, hvala gospodinu Tucakoviću i naravno svim vatrogascima, ma gdje bili da su dobrovoljni ili profesionalni. Uvijek nam je drago kad nemaju puno posla, ali treba se, kao što ste rekli sada, pripremati za sezonu.